Zdravo, ljubitelji vrtova! Jeste li i vi, kao i ja, oduševljeni kada vidite kako naše paprike bujaju? Ali, da bi van nastavile tako obilno rađati do samog kraja sezone, potrebno im je malo dodatne njege. A danas ćemo vam otkriti jednostavan trik, samo 3 sastojka koji će vaše paprike učiniti pravim prvakinjama u rađanju. Prije nego krenemo sa videom, lajkujte ovaj video i pretplatite se na kanal, to je potpuno besplatno. Prvi sastojak koji nam je potreban je drveni pepeo. Drveni pepeo je bogat kalijem koji je neophodan za razvoj plodova. Drugi sastojak koji nam je potreban je sapun, a treći sastojak je voda. Sve sastojke sjedinite i posudi u omjeru 1 šolja pepela na 10 litara vode i pola kašičice sapuna. Najbolje vrijeme za prihranu, ujutro ili navečer, kada je sunce manje intenzivno, učestalost primjene, jednom tjedno, tijekom cijele vegetacije. Pogledajte još kratkih i korisnih savjeta na našem kanalu, ovo je kanal koji uvijek nudi nešto novo.